Iako je naš grad nekad bio poznat po svojim kavanama, ni tradicija zagrebačkih gostionica i krčmi nije zanemariva. Vrijedan je prilog potvrdi stoljetne brige zagrebačkih ugostitelja o njihovim gostima, štatut za obrte, baveće se držanjem svratištah, gostiona, pivanah, krčmah, rakijašnicah, kavanah, kavotočijah iz 1887. godine. Prema njemu, zagrebačkim je ugostiteljem mogao postati samo neporočan i nekažnjavan pojedinac nakon što je napunio 24 godine. Statut je, kako se to može uočiti iz njegova naziva, razlikovao različite vrste ugostiteljskih objekata u Zagrebu. Pritom je točno propisivao njihov izgled. Kavana je tako morala imati najmanje 60 četvornih metara. Strop visok najmanje 4 metra i barem 2 zahoda. Mogla je biti smještena u prizemlju ili na prvome katu i otvorena bilo gdje u gradu. Radno vrijeme završavalo im je u 1 sat nakon ponoći. Krčme i gostionice mogle su imati dvostruko manju površinu. Strop je smio biti niži, ali se nisu smjele otvarati u gradskom središtu. Kao što su mnoge od zagrebačkih kavana postale poznate i imale svoje manje ili više poznate goste, tako su i neke od zagrebačkih gostionica tijekom vremena stekle kultni status. Jedna je od njih bila Matejina na Gornjem gradu, na uglu Basaričekove i Demetrove ulice. Ne zna se točno kada je bila izgrađena. Prema pisanju Đure Sabe, sredinom 17. stoljeća, no neki drugi povjesničari njezin početak smještaju u prvu polovicu 18. stoljeća. Znaju se i njezini kasniji vlasnici. Nakon smrti gostioničara Martina Kovača 1879. godine, gostionicu je preuzeo njegov zet Mijo Matejina, po kome je i dobila ime. Nekako u to vrijeme postala je omiljeno okupljalište zagrebačkih boema i činovnika gornjogradskih ureda. Među čestim gostima bili su Antun Gustav Matoš i Đuro Sabo. Gostionica je uz prosvjede javnosti srušena 1938. godine. Tim je povodom nastala fotografija Toše Dapca, a Đuro Sabo objavio je 23. kolovoza 1938. u dnevnim novinama svojevrsni nekrolog naslovljen Matejini za oproštaj. Nakon rušenja, na njezinu je mjestu počela gradnja stambene uglovnice poznate zagrebačke obitelji industrijalca Arko.